HDZ razmišlja o svojoj pobjedi i ostvarivanju najboljeg rezultata na predstojećim izborima, poručuje Andrej Plenković iz Dubrovnika na pitanje računa li na pojedine prebjege iz Domovinskog pokreta u HDZ u izbornoj noći. S krajnjeg juga predsjednik Hrvatske demokratske zajednice opleo je po političkim protivnicima. Gospodin Škoro se pokazao kao sjajan saveznik SDP-a u predsjedničkim izborima. Svi ljudi koji su dali njemu povjerenje, a pripadaju desnom političkom spektru, na kraju su završili sa rezultatom da imaju SDP ovoga kandidata na Pantovčaku. Da budem malo ciničan, da je gospodin Plenković imao nekog drugog kandidata, možda bi i bez Škore prošli bolje, ali to je opet njegov izbor. Kao što nije znao izabrati ministra, tako vjerojatno nije znao izabrati kandidata za predsjednika države. I na kraju, gospodin Škoro nije naš saveznik, on je naš politički suparnik. Distanciranje od Domovinskog pokreta i dalje na snazi, a najviše prašine podigla je prozivka Ruže Tomašić. Koliko ja znam, gospođa Tomašić je ovdje kao zezalica, budući da je ona zastupnica u Europskom parlamentu, i koliko ja znam, nema ona nikakvu želju da se vrati u Hrvatski sabor. Prema tome, opće sama ta poruka mislim da je prazna. U ostalom, evo, kažu kolegice i kolega ovdje da je nisu ni vidjeli u kampanji. Prema tome, ne znam na temelju čega bi neko njoj davao povjerenje. Nisam ja njegov problem. Njegov problem je što nije radio ništa 4 godine, nego je obmanjivao narod. E, sad treba narodu skrenuti pozornost na nešto drugo. Neka se on ne brine za mene, neka se on brine za sebe. Neka se on brine za sebe i za svoje ljude i neka se brine zašto je u ovoj vladi do sada bilo toliko nepotizma, nerada i korupcije. A Plenković nije štedio ni Mostovce. A što se tiče Mosta, ja o njima toliko puno znam da sam o njima sve rekao 27. travnja 2017. godine. Onaj ko njih zaista pozna, teško bi s njima više u bilo kakve oblike suradnje. Za komentar na izjavu o Mostu nezavisnih lista tražili smo nositelja liste u 10. izbornoj jedinici Boža Petrova, no nije odgovarao na naše pozive.